Poštovani gledatelji, dobra večer. U svojim osamdesetim vrlo je profesionalno i nadahnuto odigrala jednu od glavnih uloga u novoj hit seriji HTV-a Dnevnik Velikog Perice. Iza nje je sjajna pjevačka, glumačka i diplomatska karijera. Čas mi je zadovoljstvo u emisiji u svom filmu ugostiti Miranu Bohanec-Vidović, jednu od posljednjih zagrebačkih milostiva. Dobro večer, dobrodošli. <laughs> Dobro večer i hvala na pozivu i pozdravljam sve one koji nas gledaju. Evo, gospođo Bohanec-Vidović, moram reći, sjajno izgledate. Hvala. E, dakle, u godini u kojoj su se vaši vršnjaci bojali korone, libili socijalnog kontakta. Vi ste se odvažili za snimanje i za vraćanje pred kamere. Upravo na HTV-u gledamo dnevnik Velikog Perice gdje vi igrate legendarnu Anu Šafranek. To je praktički nastavak te priče iz kultnog filma Tko pjeva zlo ne misli. Kako je došlo do toga angažmana? Jedan dan me nazvao moj poznanik gospodin Uršić koji je radio scenarij i rekao jel se možemo naći da on ima neke ideje da bi me molio za nešto. Ja kažem dobro, kak stanujemo u, u tamo blizu istom kvartu, da smo se našli u jednom kafiću tamo blizu gdje ja stanujem i onda mi on ispričao o toj ideji da se radi dnevnik velikog perice i tako i da li bi ja igrala mamu Šafranik. Ja sam ostala naravno zapanjena. Rekao dobro, mislim da ste me se sjetili nakon toliko godina ali ja bih vas molila da ipak ja razmislim uh -huh. o tome. To baš nije tako jednostavno. I onda sam rekla da ću mu se javiti za par dana. Uh -huh. I razgovarala sam s mojim prijateljicama, savjetovala se i tako šta da radim. Razmišljala o tome kako ću zapamtiti tekst, kako će to izgledati. Mislim, međutim, ta... Mi je, to mi je izazvalo jedno uzbuđenje, nešto, nešto novo da se opet nađem, da ne sjedim doma i šećem peso stalno nego da nešto radim. Kao što sam cijeli život jako puno radila i mislim si pa dobro, ali uglavnom moje prijateljice kad su čule da se to radi, one su sve odjedanput rekle da, moraš to prihvatiti i sad sve napeto ovaj gledaju. Sjajno, reakcije su fantastične, mi dobivamo stvarno izvrste reakcije od gledatelja. E na snimanju ste bili angažirani puna dva mjeseca, dakle, okruženi mladim ljudima, mladim glumcima. Nisu se bojali socijalnog kontakta, korone, to je ipak snimano za vrijeme ove pandemije. Da, ali jako se je pazilo na snimanju. Sva tehnika i svi su imali, naravno, maske. Mi smo se pazili isto, ali u tom snimanju je bilo toliko jedne pozitivne atmosfere. Ja, ja mislim da je zrak bio nabijen pozitivnim česticama, da nije bilo moguće nikakve uh -huh. prodre, nekakva zaraza. Ja sam bila silno uzbuđena i Uh, uživala sam radi s tim mladim ljudima koji su mm -hmm. i mene jako dobro prihvatili. Lijepo smo se sprijateljili, družili, iako je bilo jako naporno, 12 sati dnevno, mm -hmm. uh, pogotovo meni. Ja bilja nisam naučena, bila zadnje vrijeme, ali mene je toliko inspirirao taj posao. Gospodin Brešan koji sjajno radi, on ima jednu neopisivu energiju i kad svi popadamo pod stolo, on skoči, ajde idemo i tako da sam sve uh -huh. Praktički ste to jedina uh, iz originalne postave filma Tko pjeva zlo ne misli, koja igra uh, u ovoj televizijskoj inačici zapravo istu ulogu 50 godina kasnije. To je jedno iskustvo koje malo koji glumac zapravo ima ovaj, u životu. Kako vam je bilo igrati Anu Šafran, Nek' ste se sjećali tog lika iz filma, kako ste to ovaj iznijeli? Jeste to posvijestili ili je bilo spontano? Onako po Brešanovim. Pa mislim da je bilo spontano. Ali e, negdje u vama ostane taj lik e koji sam igrala u piva zlo ne misli. I, I ja sam nastojala dalje tako igrati. Mm -hmm. A negdje meni i leže te, te zagrebačke e, gospođe i to mm -hmm. igrati. Ali e, bilo je malo teško nakon toliko godina. Ali eto, tako je ispalo. Ko što kažu, a joj, vi ste još jedini živi <laughs> od tog filma. Ja velim da, Evo, Evo, mi ćemo sad pogledati jedan sjajan insert. Nismo mogli puno, ljudi ipak sad prate seriju, pa da ne otkrivamo sve, tek toliko da malo predočimo vaše glubačke bravure. Jedan ovaj, insert iz Dnevnika Velikog Perice. Dobar dan. Drugarica Šafranek. E, ja sam, gostom drug, sudac. Izvolite, sjedite. Hvala e, lepo. Ja sam došla potpisati rješenje. Tak mi je rekel moj sin Perica. A vaš sin je advokat? E, ne, on je profesor u školi. E, pa bio bi upravo da ste jedina stranka uključena u ostavinu. Ovako ćemo morati pričekati pa vidjeti. Ne razumijem, kaj bomo vidjeli? Dobar dan. Ki si milostiva Fulir. Eugen Fulir, brat pokojnog Ernesta. Još samo večera. Sjajno. Kakve su reakcije, evo, serija je krenula. Kakve su reakcije? Sad kad ste vi bili na snimanju i pogledali, pretpostavljam sve, što mislite? Kakva je serija ispala? <laughs> teško je govoriti o nečem gdje, gdje sudjelujete i gdje ste unutra ali mislim da će se publici svidjeti kao što smo i čuli mm -hmm. do sada i e, nešto ima tu i od kreše golika na koncu brešan je bio i mm -hmm. učenik kreše golika e, ono malo zagrebački smo pokušali oto i ja ubaciti i e, u taj film e, ima pjesme one stare, pa i, ne, i nove, naravno, mm -hmm. komponirane. Tako da će biti svega pomalo i vidjet ćete da je to, da će to biti jedna od velikih uspješnica Hrvatske radiotelevizije. Eto, evo u da će ovaj sedam pro projekt zaista ispuniti očekivanja. E, prisjetimo se e, o, filma koji je zapravo prethodio e, kao inspiracija i ušao u povijest kao zapravo najbolji hrvatski film svih vremena, tko pjeva zlo ne misli. E, dakle, to su legendarne scene, Dan danas pamtimo te dijaloge nekakve ili iz filma nekakve rečenice. E, što mislite u čemu je bila tajna tog filma? Zašto je on toliko bio drukčiji i toliko bolji od drugih? A mislim da je tu bio jedan šarm koji se osjetio. Je nešto što je bila povijest Zagreba. I mislim da je to isto interesantno, pogotovo danas. Mnoge dijelove Zagreba, mnoge običaje nekadašnjeg vremena su tu prikazane kojih više davno nema. A što se tiče, mislim da samo atmosfere filma je zasluga kreše. On je napravio je jedan dobar odabir glumaca. Napravio je tako sjajne detalje u tom filmu. Da ja i danas kad gledam taj film po stoti puta, vjerojatno, zamijetim neke detalje. koji ono, Kad gledate film cijeli u cijelini vam promaknu. Ali sad ja gledam stvarno ono dio po dio i onda, na primjer, primijetite kad uđe Mija, ono, e, nakon što se posvađala, onda dođe unutra, veli, bok, evo mene opet, gle, imam novu klajdu pa se ovako lepo si popravi tu klajdu. Mislim, to je tako životno. Osim toga, u filmu ima predivnih replika. Pa i danas ljudi, kad, kad im je svega dostavili da mi je uzeti avion, da odem u Abesiniju. Ili ono što, što Franjo kaže, moja žena nije puno vrijedna, ali vređati u nedam. I tako često čujem, od, čak da. i od mladih ljudi, da, da se služe tim replikama. Da. Vama je to bila prva filmska uloga vi ste zapravo bili mm -hmm. operna pjevačica niste bili profesionalna glumica da. čitala sam da su se mnoge glumačke dive tog vremena poput milene dravić ili ružite sokić praktički otimale za tu ulogu kako je došlo baš do vašeg angažmana a, a eto krešo je tražio glumicu koja može pjevati. Mm -hmm. A, vjerojatno nije bio zadovoljan. Znači kako onim. pjevaju. Ne znam, ne znam ali e, onda je rekao, a sad idemo probati naći neku pjevačicu koja bi znala glumit. I onda je kompozitor glazbe u tom filmu Živan Cvitković rekao, znaš ja znam jednu malu u operi, pa probaj, vidi se. I, i mi smo, on je mene nazvao i rekao je nađemo se u nekadašnjoj staroj lijepoj kavani Korzo. I mi smo se našli, pričali sat i pol i dugo. Tako jedan divan razgovor s jednim divnim čovjekom kakav je bio Krešo. I onda je ona kraju meni rekao, znate šta, uloga je vaša, ali vi morate ipak proći kameru. I eto, tako, tako je to počelo. Kamera vas je vodila. Kad gledamo taj film danas, kada se čini da je pristojnost i ta, ti fini maniri, da su zapravo iz nekog drugog vremena. E, Goliko film djeluje kao neki arhaični priručnik finog ponašanja. E, jesu li danas fini maniri zaboravljeni? Onaj film stvarno izgleda retro danas kada komunikacija izgleda sasvim drugačiji. Kako gledate na taj protok vremena? E, moram priznati da volim to staro vrijeme. Mm -hmm. e, to je... Možda je kod nas izgleda da je to nestalo u nekim krugovima, ali u nekim krugovima postoji to još i danas. I svako ko malo drži do sebe će se fino, pristojno ponašati, a ovo drugo zanemarimo. Mislim da je danas potpuno drugo vrijeme i da se cijene potpuno druge vrijednosti. Tehnologija je donijela sa sobom veliki napredak, ali i puno toga što ćemo kasnije jednog dana Žaliti, odnosno, meni je već danas žao mladosti koja nema vremena za igru, za veselje, ono kao što smo se mi igrali na ulici skrivača, da. preskakali gumi-gumi gumi i slično. Predlažem da sad pogledamo jednu prepoznatljivu scenu u kojoj vaš filmski muž Franjo Majetić izgovara nekoliko legendarnih replika. Vi i Mija Oremović također u toj sceni imate sjajne, sjajne dionice, ali njegova je ostala legendarna, pa ćemo pogledati. Pa sad, kaj ja on je zgodan čovjek. Je, a zakaj ti to mene pitaš? Kaj ti on morti ti kaj ha? Ja mislim da bi on bil dobra partija za tebe. Bolje ga nećeš naći. Opet ti počneš s tim glupostima. Zakaj bi to bile gluposti? Pa nije on nikakav šmrkavac da ćeš mu ti određivati ženu. Pa možemo se valjda razgovarati. Kaj ne franju. Nije ti valjda krivo. Gluposti. Ja samo kažem da pravite ražanj, a zec vam je u šumi. Vidim ja već dugo da sam tebi na putu. Zato si danas iskuhala graša kad znaš da ga ja ne volim jesti. Ak je tak, molim, mogu ja i otići. A šta se odmah uzrujavaš? Pa nisi ti nikakva grofica. Vidi ti nje. Pa da čovjek može u svojoj kući reći šta nisi. Ti si već pa i doma je... imala najduži jezik. To ti i mama uvek govorila. Da nisi tako bezobrazna, bila bi se judala. udala. Nije čudo da te nitko nije htio. Kaj si to rekla? Ja da sam bezobrazna? Ti prostača jedna. Na. Ja prostača? Franjo. No, A kaj ti sebi utvaraš? Niš drugo ne delaš, nego se cijeli dan gledaš u špigl. Može mi biti, pa šta? A kad si zadnji put obrisala prašinu, ha? Pogleć? Po tomu vidiš koliko vrediš. Ma ček. Franjo! Pardon, Mina. Ja svoju ženu ne dam vređati. Puno nije vredna, ali vređati je ne dam. Tak. Hvala vam lepa na ručku. Više me nikad ne bute videli. Je, s Bogom. S Bogom. Sretan tu! S Bogom, hvala. Samo odi. Vi si ženska, rastrgali na komade. I s Bogom, za uvek. Bar će biti mira. Junak sve odnese do čega dođe. A ne boj se ti, nje se nećemo tako lako rešiti. Vidiš da ona moja ideja uopće nije bila loša. Kakva opet ideja? Pa to, s tom s fulirom. Čula si da on nije oženjen. Znaš ti da bi se tu nekaj dalo napraviti? Ajde, ne benavi. Nista, nista. Već ćemo mi njega pronaći. Čuj, jedem malo prek Kšiveršiću. Evo, kako vam se sad čini sa odmakom gledate ove scene? Kako se osjećate dok gledate sebe ovako 50 godina ranije? <laughs> ja se zapravo više divim mojim kolegama mm -hmm. jer je Mija Oremović i Franjo Majetić mm -hmm. i Relja naravno sad nije bio tu na sceni su bili fenomenalni to su takvi veliki glumci i toliko su mi puno pomogli u, u samom početku jer ja sam bila prvi put na filmu i mm -hmm. bilo mi je vrlo teško ali neopisivo dragi ljudi i veliki glumci Mm -hmm. Sjajno su to odigrali. Tako da kad gledam film, onda manje gledam sebe nego gledam njih i uživam u njihovoj glumi. Mm -hmm. Jeste li imali još filmskih ponuda i uloga nakon Ane Šafranek? Pa jesam. Mm -hmm. Ja sam igrala i u krešenom filmu Živjeti od ljubavi sa Radom Šerbeđijom i mm -hmm. tako još nekih manjih uh, uloga je bilo. Ali uh, bilo je ponuda sa svih strana, ali ja jednostavno toliko volim kazalište da ja nisam mogla odvojiti dva do tri mjeseca koliko je potrebno za snimati jedan film, da budem odsutna sa scene. Ovo sam žrtvovala, ok, to mi je bilo interesantno, ali dalje više nisam tijela. Moja ljubav, prva ljubav, bila je kazalište i opera koju sam silno voljela. Tako mm -hmm. da, dakle, a vi ne možete operu, to vam je pjevanje ko i šport. Morate vježbati svaki dan, i ne možete izostati sa proba, e, tako da jednostavno nije bilo moguće. A e, iskreno da vam kažem, ja nisam nikad... Čak ni kao jako mlada uh -huh. e, sanjala da budem filmska glumica. Jednostavno me to nije zanimalo jer sam još kao mala upoznala kazalište i, i to mi je bila ono, uh -huh. baš e, velika ljubav. Tako da sam se vratila teatru. Evo, predlažem da se vratimo malo vremeplovom i pogledamo vašu bogatu karijeru i vašu životnu priču, pa ćemo nastaviti. Kolegica Sanja Čeliković je malo istražila i pripremila, pa ćemo nastaviti razgovor. gospođa Bohanec je vrlo neposredna, vrlo topla, vrlo iskrena i vrlo pristupačna osoba. U bilo kojoj situaciji koja je i svakodnevna, ali koja je i vezana za neki profesionalni rad u kojem sam s njom zajedno često sudjelovao, bila je sjajna i u jednoj i u drugoj ulici. Spernu primadonu publika će pamtit po njezinom toplom nježnom sopranu i ulogama Jelene u Zajčevom Nikoli Šubiću Zrinskom, Violete u Verdijevoj Travijati, Rosine u Rosinijevom sevilskom Prijaču, Musete u Pučinijevoj La Boheme, Lidije u Albinijevom Baronu Trenku i mnogim drugim. Kad je imao gotov scenarij, znao je da će mu u igrati Fulira i Mija Oremović Minu, ali nije bio siguran za Franju i naravno nije imao glavnu glumicu. Kad su se sastali odmah, kaže da je odmah kliknulo, odmah je vidio. A onda kad je još ona probe napravila, par malo je pjevala, malo nejako, ona inače nije glumila osim na sceni, jel? odmah je došao, ja se sjećam, kurči i rekao je Nevjerojatno. Ova je kao da je o, o, o njoj napisan scenarij. Ovo smo u Stubičkim toplicama na kupanju prije pet godina. Nevjerojatno. Ne Zašto? <laughs> kakva figura. Milosti, ovi niste Aha. svjesni kako dobro izgledate. Ova ne, ojte, to sigurno svako je kažete. Ti ne znaš da tebe obožavam. O, oprostite. Ja sam poštana žena. Zbilja je sjela u tu rolu. Odlično, toliko je bila prirodna, onakva kakva treba biti zapravo jedna gornjogradska mlada žena, 35. i 6. godina. Znala se ponašati na taj način, razgovarati na taj način, pjevati je znala sve te pjesme. I osim toga je šarmantna bila, sve sa šarmom u ekipi osvojila, ali to je ona i danas. Dakle... Gdje ti je muž? Biće da je na klinici. Danas ga još nisam ni vidjela. jedan poseban štih. Jednu unutarnju ljepotu, koja, jednu toplinu koja se apsolutno prepoznaje i koju jednostavno svi vole. Mislim da je rođena pod sretnom zvijezdom, jer sve te kvalitete imati to ne možete bez sretne zvijezde. Mora vam i malo zvijezda pomoći. Evo gospođo Bohanec Vidović vidjeli smo, imali ste vrlo, vrlo zanimljiv život, tri sjajne karijere, glumačka, pjevačka, diplomatska. E, međutim, ostanemo malo u, u nešto daljnjoj prošlosti. E, rođeni ste u središtu Zagreba u Preradovićevoj ulici, no vam je obilježeno gubitkom oca. E, on 1945 nestaje vi ne znate što se dogodilo i za vas i vašu majku kreću olovne godine. Koje su, koja su sjećne iz tog perioda? Šta se dogodilo? Uh, bilo je vrlo teško, naravno. Moja mama sama imala je samo običnu školu, građansku i... Teško je bilo naći posla, teško je bilo naći stan jer smo bili na ulici istjerani. Konfistirali I, su vam stan i izbačili ste na ulicu. su imovinu i to. I e, mama jedna morala zaista raditi najteže poslove. Našla je stan u Tomašićevoj ulici, jedan mali stančić s pogledom na dvorište. I... E, međutim, ja ne mogu reći da je moje djetinstvo bilo tužno. Ja sam imala jako drage prijatelje uh -huh. u Tomašićevoj. Mi smo se igrali na ulici, onda nije bilo automobila. Uh, igrali smo se školice, graničara, uh -huh. svađali se. Dečki su se tukli s dečkima iz Bulićeve. Mislim, bilo je to jedno uh -huh. lijepo djetinstvo, ne mogu reći. A, naravno da je bila nestašica, da i danas kad mojim unucima pričam da mi je najveća želja bila onda sendviš sa šunkom, onda se oni smiju, ali to je bilo tako. A, ne znam, možda je ta prehrana sirotinska i zdrava hrana za koju se danas konstatira pomogla da evo tako, dođe mi do, do ovih godina. Mama je bila jedna sjajna osoba koja je od početka nekako shvatila šta ja želim, moje neke talente uočila jer ja sam ko mala curica stalno bila na prozoru i pjevala. Tako da me cijela kuća čula i posle su svi pričali je, je, sjećamo se mi Mirjane kad je pjevala na prozoru. I onda me upisala u baletnu školu, pa onda sam ja postala malo bucasta, pa me upisala u pionirsko kazalište gdje sam ja upoznala teater uh -huh. i zaljubila se odmah, naravno. Uvela u HNK, koji sam onda obožavala i bila dugo galerijaš tamo dok nisam došla i sama tamo. Tako da njoj zahvaljujem sve što sam u životu postigla. Uh -huh. Osim, naravno, potpore koju sam kasnije imala od mog supruga. Uh -huh. E, unatoč dakle, teškom životu i neimaštini, ipak ste e, imali tu obiteljsku dramu, praktički tragediju, divanje otac zapravo. Ni dana današnjeg niste sigurni šta se s njim dogodilo. Jesam. Aha. Nedavno sam dobila e, od jednog gospodina jedan list e, na mailu u kojem su bili pobrojani oko 400 i ne znam koliko ljudi koji su u 1945. godine bili streljani. Aha, I nakon među njima je i moj otac. Da. Aha, da. E, međutim, nikad niste dobili satisfakciju, ispriku, niti vam je imovina vraćena. Ne, ne, pa niti ne tražim to. Da. Mislim, u ono vrijeme stanovi nisu bili vlasništvo, Aha. nego se stanovalo tako, pa Aha, niti da. nemam što o drugim stvarima ne razmišljam da. Nema, nema tu povratka bolje da. misliti naprijed na, na sadašnje vrijeme međutim evo zahvaljujući majci koja je bila veliki borac koja je ono praktički radeći teške poslove vas i školovala vi ste na kraju i akademiju glazbenu upisali da. I uh, radili ste i studirali. Radila sam, e, nisam mogla, mama mi nije mogla platiti studij, pa sam se ja zaposlila na radiju, uh -huh. na hrvatskom radiju. I to je bilo silno interesantno u fonoteci, gdje sam ja imala prilike, kako sam već išla u muzičku školu, slušati uh -huh. a, a, sve najbolje pjevače svijeta. Uh -huh. I jednog dana je u fonoteku došao tadašnji direktor e, Šibel, i rekao je, a kaj te mala delaš tu? Ja sam rekla, pa moram delati jer ne mogu studirati, mama mi ne može platiti. I onda je on mene premjestio u redakciju ozbiljne glazbe, gdje sam mogla raditi i poslje podne uz pomoć mojih dragih kolegica onda. Mhm. E, I tako sam uspjela završiti studij. E, tijekom studija, na kraju zapravo studija, dobivate stipendiju i odlazite na usavršavanje u Austriju, da. u Salzburg uhum. i dobivate i angažman u Beču. Tako je, uhum. da. Ja onda nisam mogla dobiti stipendiju u tadašnjoj državi, ali me je čuo jednom, na jednom koncertu direktor Austrijskog kulturnog instituta i onda on rekao, ja bi vi išli malo van. Ja sam rekla, pa naravno da bi išla. Onda je on rekao, dobro, evo ja ću, mi ćemo vam dati stipendiju za Salzburg i beč. Pa, e, tako sam ja dvije godine bila jedne godine u Salzburgu, dvije godine u Salzburgu, pa onda u beču. I tako sam u Salzburgu na završnom koncertu, e, gdje obično pjevaju najbolji studenti, e, čuli su me neki menadžeri i ponudili nekoliko angažmana mm, mm. u Nirnbergu i tako dalje. Međutim, ja sam odabrala Beć. E, koji je bio manji teatr, Bečka komorna opera, ali mi je bilo blizu doma. Uh -huh. I tako sam otišla tamo na angažman. Međutim, pozivaju vas nakon dvije godine da se pridružite ansamblu Hrvatskog narodnog kazališta i vraćate se u Zagreb gdje zapravo 28 godina ostajete u Zagrebačkom teatru. No. Prima Dona, pjevate uh -huh. najprestižnije, najljepše operne uloge. Kako su na to razdoblje? <laughs> jako lijepo. Ja sam, kad sam dobila poziv e, majstra Bela Marića, onda se obnovila e, Zagrebačka opera, HNK, zgrada i e, ja sam, u stvari, prekinula angažman koji sam imala gore. Položenu audiciju <clears throat> već za folks operu Veliki uh -huh. teater u Beću. Ali ta ljubav, moja zaljubljenost hrvatskim narodnim kazalištem, je bila toliko jaka da sam rekla ja idem doma. Osim toga doma je bila i mama i tadašnji moj e, suprug i svi su me oni nagovarali da dođem i eto ja sam tako učinila da sam prekinula angažman i vratila se u Zagreb. Mm -hmm često puta sam znala reći ja zašto sam se vratila u Zagreb ono kad mi je bilo teško a u teatru je uvijek teško prvo su male plaće pa onda ne igra baš onaj repertoar koji bi se vi mogli pjevati ali ja sam zadovoljna što je bilo e, kad bi ja rekla žao mi je što sam se vratila iz Beča, onda bi moj suprug, doktor Ivo Vidović, rekao, e, ali onda ne bi upoznala mene. Tako I je. tako ja onda <laughs> završim tu priču. E, kao sopranistica vrlo, vrlo specifičnog i posebnog glasa, bili ste pozivani na koncerte i turneje diljem svijeta. Zapravo ste proputovali svijet, zahvaljujući svom talentu. E, koji su vam koncerti ostali u posebnom sjećanju? Jako puno sam nastupala sa ansamblom Collegium Musicum za baroknu glazbu a i solo koncertima sa maestrom Mladenom Raukarom. Teško je reći jer je svugdje bila divna publika. Ja sam imala menadžericu u Barceloni i recimo putovanja po Španjolskoj, Portugalu, arapskom dijelu u Španjolske. To je neopisivo lijepo. Uh -huh. e, možda će mi najviše ostati u sjećanju kad sam nastupala u Lenjingradu, u Lenjingradskoj filharmoniji. To je ogromna dvorana, ne znam, dvije tisuće ljudi. E, sva u bijelom mramoru, stupovi od bijelog mramora. Sve je bilo sve tako puno. Ljudi koji su sajali okolo tih stupova sa strane, uh -huh. svugdje. E, ja sam bila fascinirana koliko mm -hmm. je lijepo. A još me je više fasciniralo to što su poslije koncerta mi dolazili mladi ljudi i rekli, molim vas, možete mi dati, posuditi note preko mm -hmm. noći da si mi prepišemo. Jer oni tada nisu imali mm -hmm. ni da, baha, ni hendla, da. note, ništa slično. I taj entuzi entuzijazam, ta želja za glazbom je bila predivna. Mm -hmm. Međutim, sa 54 godine se povlačite s pozornice, to je početak domovinskog rata, nema predstava, uzbune su. Jednom ste rekli, pročitala sam da dive moraju znati kada se povući sa scene. Međutim, paralelno s tim, dolazite od nove karijere, odlazite u diplomaciju. Kako je došlo do toga angažmana? a sve nekako mi se čini sad kad pričam u životu da je bilo slučajno, ali vjerojatno nije. U to vrijeme domovinskog rata bilo je vrlo teško, naravno, u teatru. Nije se moglo igrati puno, vrlo malo. Moja menadžerica je prekinula ugovor sa mnom jer smo bili ratna zona pa nije bilo sigurna u mene. I e, ja na jedan put nisam radila. Ja sam bila naučena cijeli život jako puno raditi. I onda sam slučajno u jednom društvu upoznala ministra Granića i tako kako ja uvijek volim komentirati sve i puno pričati... A, a, za, rekla sam, na primjer, da mi premalo radimo na tome da se hrvatska kultura prikaže u svijetu. Upravo u vrijeme rata domovinskog. Mi moramo pokazati šta smo mi. Kako smo mi država? Srednje europska mediteranska država koja ima puno a, povijesnog nasljeđa, puno kulture. I onda on mene gleda, a je li, a li bi vi ušli u diplomaciju? I ja sam tad mislila, ha Bože moj, evo, karijera tu je već puno godina, a, mm -hmm sad ništa ne radim, pa to je jedan novi izazov, idem probati. Svaka čast. I tako me on upoznao sa predsjednikom Tuđmanom i tako sam ja krenula u Beč kao savjetnik za kulturu. Uh -huh. Nakon toga ste bili e, generalna konzulica u Hamburgu. Da. I bili ste na čelu jednog projekta koji vas je doveo do susreta sa uh, omiljenim uh, papom Ivanom Pavlom II. Da. Uh, kakva je to bila priča? Oh, to je bila predivna priča. To, to je nešto što, ne znam, uvijek mislim da ću napisati knjigu o tome, ali nemoguće. I uh, mi smo išli tražiti ta, to drvo. To je bio poklon božičnog drva Svetom Ocu. Uh -huh. To je ono drvo koje bude na Bošićno trgu Svetog drvo Petra na trgu Svetog Hrvatska. Je, dakle, da. to drvo uh, Vatikanu poklonila. Tako je, tada poklonila. je bilo te godine na redu, Hrvatska. 2002. Hrvatska, uh -huh. da, donira to, uh -huh. to stablo. Mi smo pretražili gorski kotar. Vi ste išli sa šumarima, po kotar. Da, u gumenim čizmama i to je bilo jako zanimljivo. I našli smo jedno prekrasno drvo od 26 metara. I to je bilo pitanje kako ga dovesti u zagre, do, kako do ga Rimaka. Srušiti. Dobro, to su dečki odradili Aha. sjajno iz Hrvatskih šuma. Ali kako ga prevesti jer jedan šleper nije tako dugačak. Onda su dva šlepera zašvasali jer to drvo je moralo visjeti u zraku. Nije smjelo biti na podu da se grane, Aha. ne svinu. Ne? I uglavnom sve smo to riješili i nakit. Bila ideja gospođe Dubravke Babić, ona je bila naša, mi je pomagala oko toga da na bor bude nakit naša licitarska srca. Uh -huh. I onda je ona osmislila još i to, pošto pada kiša, da ta licitarska srca budu u staklenim kuglama. Uh -huh. I to je bilo predivno, to je, ja ne znam, ali meni se čini koliko god gledam svake godine najljepši okićeni bor uh -huh. otvorio je taj, svetom ocu je taj poklon otvorio je predsjednik mesić uh -huh. i ja sam bila primljena kao organizator toga uh -huh. svega osobno kod uh -huh. svetog oca i sad ja lijepo pripremim šta ću govoriti naučim na talijanskom jer smo na akademiji imali talijanski i e, dođem do njega i kleknem dole, pogledam ga i vidim te neopisive plave oči, predivne, tople. I ja nešto pričam i uglavnom, ja poslije svega, ja se ničeg ne sjećam. <laughs> poslije toga ja, e, kardinala Bozanića u avionu, kad smo se vraćali, ja velim, molim, mi šta sam ja radila, šta sam ja govorila. On veli, ma krasno ste govorili, samo na hrvatskom. <laughs> Sjajna priča. Um, zanimljivo je da nakon što ste napustili uh, kazalište i tu veliku karijeru i koja, ko, koja je zapravo bila motivirana tom velikom ljubavlju prema pjevanju, vi tri godine niste ušli uopće u kazalište. Bilo vam je teško slušati druge pjevače kako pjevaju. To je bila onako zanimljiva priča. Tek u beču ste nakon tri godine otišli na nekakav koncert. Da, da. Ne, nisam, mislim... Nisam mogla, kad sam već bila sam u Beću tamo, i, ali ja nisam mogla ići u kazalište. To meni je meni bilo strašno. E, pa mogu vam reći danas kad idem u HNK na koju premijeru, uvijek si mislim, joj, zašto nisam ja na toj sceni? Da. <laughs> A, teško je, teško je. To, to vam je... Teater je nešto s čim se inficirate. To je nešto što mm -hmm. ostane u vama. to je jedna... Ja kad uđem danas kroz sportu recimo, kad idem u HNK, često prođem preko porte i kad osjetim miris teatra, one šminke kad prođem tim hodnicima, ja sam presretna. Da. Na jednom od tih hodnika, upravo u Zagrebačkom HNK-u, ste upoznali i ljubav vašeg života, kako volite reći, vašeg drugog supruga, doktora Vidovića. Kakav je to susred bio? Bio je isto tako prekrasno, nešto nevjerojatno kad ljudi kažu ljubav na prvi pogled, one ne postoji, ali ja tvrdim da postoji. Mm -hmm. Ja sam izašla iz garderobe, bio je prestava Zrinski, a on je sa svojim prijateljima iz gledališta dolazio. Oni su krenuli u kazališni bife dole u podrum i e, sreli smo se ovako licem u lice na hodniku. Pogledali se, a kad sam vidjela te njegove oči, plave isto i... E, on stali smo i ništa, on je produžio dalje i poslije sam čula da je on molio našu tadašnju tajnicu Jasnu Jakovljević da nas upozna i tako smo se upoznali. I bili ste 35 godina? 35 godina, da. U sretnom I, Je, i sa njegove dvoje djece, dva sina, uh -huh. četvero unučadi i, i to je prekrasno i ja ih silno volim. Pozdravljam ih ako gledaju. <laughs> i oni su jako dobri i dragi prema meni. Aha. Evo prilike da upoznamo, dakle, sad smo malo otvorili tu privatnu osobu, vas kao e, e, osobu, kao prijatelja e, iz malo drugčijeg rakursa, naša novinarka Kori Maričić razgovarala je sa dvoj, dvije vaše kolegice, prijateljice, pa ćemo pogledati mm -hmm. našu rubriku Dvogled. Mm -hmm. Mirjanu sam upoznala još dok sam bila jako mala. Vjerojatno nakon jednog Zrinskog kojeg je puno puta otpjevala s mojom mamom, koja je također bila prima dona opere. I moja mama je zapravo meni puno puta govorila da ako ikad budem učila pjevanje, da to svakako radim sa Mirjanom. Poslije puno godina ja sam upoznala njezinog supruga, koji mi je bio ravnatelj u Domu zdravlja i koji mi je ubrzo postao mentor u mom liječničkom zvanju. Doktor Vidović je znao za moju davnu želju da učim solo pjevanje. Pitao je svoju suprugu da li bi htjela malo raditi sa mnom. I nas dvije zaista uživamo i mislim da smo već dosta daleko stigle, a nadam se da ćemo i još dalje stići. Mirjanu sam upoznala na daskama ovog tu kazališta, Hrvatskog narodnog kazališta u Zagrebu, gdje smo pjevali u istoj predstavi, Kozifan Tute, jer smo i ona i ja operna pjevačica. No vežu nas još neke situacije i ona i ja smo bile savjetnice za kulturu u veleposlanstvu Hrvatske u Beču. Bile smo pomoćnice ministara, tako da nas vežu kultura i diplomacija. Ono što karakterizira Mirjanu i kroz umjetnost i kroz diplomaciju je posvećenost poslo, jedna pozitivna energija, uvijek je bila spremna za dat korisne savjete. Ona je predivna mentorica, sa puno životnog elana, sa puno strasti i u stvari svaki naš sat je doživljaj. Mirjana je izvana kao duga. Zaista prava dama. A iznutra je kao... Ptica Feniks. Neotkriveni dragulj. Vrlo emotivna i topla. Vrlo iskreni prijatelj. Iz svake situacije izađe nova i preporođena. Divim se njezinoj izuzetnoj inteligenciji. Zapravo smatram je možda jednom od najinteligentnijih naših opernih pjevačica. Divim se njezinoj pozitivnoj energiji. me živcirati. Kada je preozbiljna. Kad shvatim da ima puno više energije od mene. <laughs> Prava je diva po svojoj posvećenosti umjetnosti, kako glazbenoj, tako i filmskoj. Po kompletnom svom postojanju. Uloga njezina života, uz njene brojne uloge na opernoj pozornici i naravno Anu Šafranik, je svakako uloga supruge. Mislim da je biti Mirjana ono što ona zaista jest. Ću, Film Ko pjeva zlo ne misli bio joj je životni dobitak. Jedan veliki izazov. Pa taj film je lansirao. <laughs> te ja. A danas e, uloga u dnevniku Velikog Perice sasvim sigurno je jedan novi veliki izazov nakon jednog dobrog vremenskog odmaka. Pa zake se vi svadite zbog nekakvog stana na periferiji? Déjà vu uspjeha. Klavir je miras moje pokojne mame. Novo lansiranje. Nikad kraj. na njezine dugovječnosti je u jednoj Velikoj odmjerenosti. Ona pazi na svoje zdravlje, umjereno jede, zna točno koliko joj treba sna. Evo sada ima svoju tesu i puno šeta. Tajna njezine dugovječnosti je u njezinom pozitivnom duhu. Mirjana je kroz sve ove godine ostala nepromijenjena. Možda je promijenila to što je počela kuhati zadnjih godina. A zapravo mislim da je to sasvim dobro i ide. Ako nastavi tako, možda će konkurirati i žnibršiću. Ako Iz kuće ne izlazi. A da se ne dotjera. Bez frizure. Dobre. <laughs> Naravno. Mirena je najsretnija kada zagrli svoju tesu, kada se druži sa iskrenim prijateljicama i osim toga kada sluša dobru glazbu. Kada je sa svojim unucima. Kisti hant, milostiva Mirjana je definitivno u svom filmu. Koji se zove film Domoljublja. Mogu bi se, na primjer, zvati Živjeti život s ljubavlju. Glumila bi ju ili Tipi Hedron ili Melanie Griffith. Glumila bi ju isključivo Mirjana. Za glumačkog partnera koga bi odabrala? Laurence Oliviera. Nitko ne bi mogao nadomjestiti njezinog voljenog supruga i Uvidovića. Posljednja rečenica u tom filmu bila bi ja ljubim jer moje srce pjeva glasno. Ja živim ja ljubim, ja pjevam, zlo nikada ne mislim i sretna sam što živim ovako ispunjeni život. Evo, gospođo Mirena, vaše kolegice vas vide kao, kao vitalnu, radoznalu osobu, uvijek spremnu na neke nove izazove. U čemu je tajna tog vašeg životnog elana? Ha, ne znam, ja sam od malih nogu uvijek tako bila silno angažirana temperamentna, uvijek sam volila imati pred sobom neke zadatke, pa tako i sada. Volim uvijek imati neke planove, pa e, sad ću ovo, u deset sati imam ono, u pet sati ovo. E, ako i nemam, onda imam mog malog psića, uh -huh. moju malu tesu koju vodim tri puta na dan u park, pa eto i to je neki plan. E, vjerujem da je to rezultat mojeg životnog optimizma. Uh -huh. Ja se veselim svemu, veselim se malim stvarima. Ja odem na plac pa si kupim uh, jaglace pa ih složim u vazu i mene to silno veseli. I tako, um, ima mnogo malih stvari, znači se s prijateljicama, sad je to bilo malo teško. Uh -huh. Evo sad smo se nakon dugo, dugo vremena našli na kavi i to je veliko veselje. Onda se ispričamo šta ko ima, kakvih novosti. Volim otići u kazalište, još uvijek me pozivaju na premijere, što je jako lijepo. I na koncerte imam svoj ciklus subotom u Lisinskom pretplatu. I volim biti aktivna u društvenom životu. Uh -huh. Humanitarnim radom se bavim. Bila sam dugo članica Lajonsa. Uh -huh. Volim i za vrijeme rata sam jako puno pomagala. Imala sam dvije zaklade gdje sam radila kao predsjednica zaklade za djecu poginuli branitelja, pa kasnije za zaklada kardinala Stepinca. Uh -huh. I to sve taj posao vas čini angažiranim, aktivnim i tako to nekako valjda ostane čovjeku i kasnije. E, vi sami ste krenuli na imaštine, a danas ste e, zapravo predana humanitarnom radu i imate svoju vlastitu fondaciju koja pomaže mladim pjevačima. To je vrlo da. onako lijepo, interesantno. E, vi zapravo pomažete najtalentiranijima da odu na nekakvo usavršavanje, školovanje. Čak ste im i oporučno namijenili ostaviti neki novac. Upravo tako, da. Aha. Pa nekako ja se sjećam svojih početaka. I koliko je meni bilo teško da nisam mogla otići van i zahvaljujući upravo Austrijskom institutu koji mi je to omogućio, ja sam vidjela šta je vani, kako je vani dobila stipendije, angažmane. I tako da mislim da nažalost kod nas postoje stipendije za recimo znanstvenike i tako još neke ali za glazbenike ne postoji ništa i to mi je nekako bilo žao jer mislim da mladim ljudima treba onaj prvi, uh -huh. prvi korak da naprave malo uh -huh. da, da krenu dalje ne mislim da odu iz hrvatske ali da, da steknu iskustva vani i tako da sam osnovala tu zakladu pri akademiji našoj glazbenoj akademiji u zagrebu za, dobio je najbolji student zadnje godine uh -huh. pjeva, pjevanja uh -huh. I evo to je sad već šesta godina i silno se radujem jer su svi ovi koji su do sada dobili jako dobro startali. Mm -hmm. Bili vani, bili na raznim stipendijama, bili na kursevima i danas imaju vrlo solidne angažmane. Mm -hmm. I zanimljivo je da ćete svoju privatnu imovinu oporučno zapravo ostaviti za financiranje mladih glazbenika. Pa Jedan eto dio. ja bih htjela da to ne ostane samo na ovih par godina koliko sam mm -hmm. tu nego da se to nastavi, jer mislim da je to jako potrebno. Pa sam eto tako dogovorila da se moja vikendica u samoboru uh -huh. za namjeni e, prodaja, naravno, ostane da. dalje kao u ime zaklade. E, pa zbilja prekrasno. Evo, kad biste morali sažeti ono najvažnije što ste naučili kroz svoj e, bogati i interesantni život, e, što bi to bilo? jedno veselje u radu. Ja sam se silno veselila kad sam imala posla. Kad nisam imala posla, ja sam bila nesretna. Šta, šta sad? Uh -huh. Dakle, treba voliti i ono što radite. Naravno da je najdivnije u životu ako radite ono što volite. Dakle, da vam je posao ono što volite i što, što, vam je, što vas čini sretnim. Tako da, eto, ja sam možda imala sreću u životu da mi je Bog dao da sve što sam pokušala da je uspjelo, da sam to lako svladala, ali velim, uz jedan veliki trud, puno rada, puno odricanja, ali eto, onda čovjek može računati da je sam osobno sretan a i da nešto postigne u životu. I zato bih htjela da ova monografija koja se sada sprema bude takav jedan poticaj mladim ljudima da se iz nemogućih situacija, iz sirotinje, iz situacija kad misliš da ne možeš ništa napraviti, možeš puno napraviti. Evo, gospođo Bohanec Vidović, hvala vam na ovom inspirativnom razgovoru, na ovim krasnim porukama i energiji i, i, i toplini koji ste podijelili s nama i svoje uspomene. Za kraj ćemo pogledati jednu legendarnu pjesmu Ja ljubim iz <laughs> Tko pjeva zlo ne misli. Želim vam puno dobra, puno zdravlja. Hvala vam na gostovanju u u svom filmu. Ne, hvala. Hvala vama. Bilo mi je jako ugodno s vama razgovarati. Baš mi je drago. Evo malo ćemo pogledati uživati u tome. Poštovani gledatelji pratili ste emisiju u svom filmu, naša goša bila je Mirjana Bohanec-Vidović, budite s nama ponovno, utorak u isto vrijeme. Srdačan pozdrav. Pa vi imate divan glas, bravo. Ma nemojte, ja vam uopće ne znam pjevati. A tko vam je to rekao, vi pjevate tako muzikalno, molim nastavite. Joj, ne. Kad, kad vas molim. Evo pa. ako vas hoćete. Ja ljubim svoga srca glasom boje. Ja ljubim